Programiranju u C#-u dvodimenzionalni nizovi. Zadatak. Data je matrica cijelih brojeva, dimenzija inputa je. Ispisati najveći element i sumu elemenata po vrstama i kolonama. Znači u ovom primjeru potrebno je da unesemo matricu, dimenzija n puta n i da nađemo maksimum znači, u matrici i da ispišemo sumu svih elementa po vrstama i po kolonama. Prvo ćemo unijeti elemente matrice, znači dimenzije n puta m, međutim znači, nećemo unositi sa tastature, nego ćemo napraviti da unosimo, da popunimo matricu automatski znači slučajnim brojevima, da ne bi svaki put unosili sa tastature. Prvo ćemo znači ispisati, unesite broj kolona i broj vrsta. Unesite broj vrsta. N znači. Znači n će nam biti broj vrsta. I isto ćemo znači evo, iskopirat ću za broj kolona, i ovdje će biti kolona, samo ćemo ovdje znači, promijeniti promjenjivu E. I kreirat ćemo znači, matricu, znači definirat ćemo matricu, neka se zove mat, dimenzija n puta n. I napravit ćemo primjera klase random. I sada ćemo popuniti matricu sa brojevima. I popunjamo matricu. Matrica znači i ta vrsta i ota kolona je r.next. Neka budu brojevi do 10. Znači ovako. I napravit ćemo sada funkciju da ispišemo matricu. Stavit ćemo ovdje. Ispiši mat, neka se zove. I ona dobija matricu. Nećemo stavljati dimenzije matrice. Evo ćemo ovdje staviti. Ovako ćemo staviti. Console.WriteLine matrica i ispisat ćemo matricu m tačka, znači svojstvo GetLength od 0 nam daje koliko matrica ima vrsta, a svojstvo GetLength od 1 nam daje koliko matrica ima kolona. Ispisujemo elemente matrice, znači Console.Write i elemente matrice, znači ovako ćemo i neka bude po 3 mjesta za svaki element. Stavit ćemo u stvari po 4. I znači m od i j. Ovo znači ovdje petlja nam ispisuje sve elemente u vrsti i kad ispiše sve elemente potrebno je samo da pređemo u novi red, znači za sljedeći red ispisivanja. I sada imamo ispiši matricu i pozvat ćemo da vidimo da li ovo radi, da li nam lepo generiše matricu i ispisuje. Znači pozivamo funkciju ispiši mat i šaljemo ovu našu matricu koju smo ovdje znači već popunili sa vrijednostima. I sada ćemo pokrenuti da vidimo broj vrsta, recimo 3, broj kolona 4, evo ga. Znači imamo 3 vrste i 4 kolone. Ispisali smo matricu. Potrebno je da napravimo funkciju sada da nađemo najveći element od matrici. Kako ćemo to uraditi? Pa krenut ćemo od ovog elementa, proglasit ćemo da je on najveći i onda ćemo proći kroz celu matricu i ispitivati da li ima neki veći. Ukoliko ima neki veći, znači on će postati taj maksimum i na kraju da vrati tu vrijednost. Sada ću ovdje minimizirati ovu funkciju za ispisivanje i napravit ćemo novu funkciju static int najveći u matrici. ovako i isto dobija znači matricu. I proglasit ćemo, znači, prvo ćemo naći, proglasit ćemo prvi element za najveći. Znači int max jednako m od 0, 0. Znači u gornjem levom ugloni element smo proglasili za najveći i sada ćemo pokrenuti ciklus da idemo po vrstama i po kolonama i da tražimo. Samo ovdje nije do n, nego pošto nemamo dimenziju, n.getLength od 0. GetLength od 0. m.getLength od 1, znači koliko imamo kolona. I samo ćemo ovdje, znači if m od i j, ako je veći od max, onda je max jednako m od i j. Znači svaki koji nađemo da je veći nego od onog prethodnog najvećeg, proglasimo njega za najveći, potrebno je još da vratimo tu vrijednost. Ovako, znači funkcija, proglasili smo prvi gornji levi element za maksimum i onda idemo kroz sve elemente i provjeravamo i znači ovo prolazi kroz celu matricu i nalazi najveći koji pamtimo u promjenjivoj max i onda funkcija, pošto vraća tip integer, znači potrebno da vratimo return max. Ispisat ćemo sada ovdje, posle matrice, najveći je. I pozivamo funkciju najveći u matrici i šaljemo našu matricu mat. Pokrenut ćemo. Unesite broj vrsta, neka bude 3 vrste. 5 kolona i da vidimo šta smo dobili, najveći je 9. Stavit ćemo ovdje znači random, znači da nam budu brojevi recimo do maksimalno 100, znači do 99. Ajmo sada 5 puta, recimo sada 3. Aha, ovdje smo napravili grešku, nije do n nego do m. To je, ajmo opet. Broj vrsta 5, broj kolona 3, evo, matrica. I najveći je 90, da vidio, evo ga. Znači najveći element je 90. Sada ćemo napraviti, znači da nam, još jednom ću pokrenuti, recimo 3 i 3, da nam ispiše zbir elemenata u svakoj vrsti, ovdje, znači na kraju vrste da ispiše zbir elemenata, a zatim da ispiše i zbir elemenata po kolonama ispod. Znači. Sada ćemo to uraditi. Kada ispisujemo matricu, znači, potrebno je i da sabiramo. Znači ovako ćemo raditi. Prvo ćemo pokrenuti ciklus. Po vrstama. I... čim uđemo u neku vrstu, onda potrebno je da resetujemo sabirač na nulu, pa onda sabiramo sve elemente u vrsti. I sada ćemo sabirati elemente i ispisivati ih. Znači, novo s je staro s plus mat od i j. Malo ću da pomjerim, ovako. I ispisujemo elemente. Console.Write 0 i neka bude po 4 mjesta mat od i zarez j. Ovdje ispisujemo elemente i kada završi ispisivanje elemenata i sabiranje u jednoj vrsti, na kraju vrste je potrebno da ispiše rezultat. Znači Console.WriteLine da ispiše rezultat i da pređe u sljedeći red. Znači ispiši rezultat. Isto ćemo staviti 0,4 polja da zauzmemo za svaki element ispisa, znači maksimalno 4 polja i ispisujemo rezultat, to je S. I sada ćemo ovo pokrenuti da vidimo 3 i 4, evo, dobili smo rezultat, evo ga znači. Suma elemenata u prvoj vrsti, u drugoj, u trećoj i tako dalje. Radi lakše provere smanjit ću opet ovdje broj elemenata, neka bude, znači elementi matice da budu najveći element 9, čisto da vidimo. I pokrenut ću ponovo. 3 i 3 recimo, evo ga. 4, 2, 0, 6, 4, 4, 6, dobro. Znači imamo kolonu koja nam pokazuje koliko je zbir elementa. Ovdje ćemo napraviti čisto da promenimo i boju, da vidimo lepše koji je zbir, a koje su elementi. Znači svaki put kad ispisuje elemente postavit ćemo znači Console.ForegroundColor jednako Console.Color.Gray. Znači neka bude ispis u sivoj elemenata, a kada ispisuje zbir neka ih ispiše Console.ForegroundColor jednako Console.Color tačka recimo green. Da vidimo sada kako će ovo izgledati. Neka bude matrica 4x3. Evo ga. Sada imamo znači elemente u sivoj boji, a na kraju kolone je ispisano u zelenoj boji suma elemenata po vrstama. Sada ćemo napraviti i sumu elemenata po kolonama. Znači potrebno još ovdje ispod da ispišemo i sumu elemenata po kolonama. Sada ćemo ovdje znači pokrenuti opet ciklus for i sada ćemo znači isto znači postavljamo s na 0, u stvari stavit ćemo neku drugu promjenjivu ss 0 i pokrećemo i ciklus za j. Znači po kolonama. J++. I potrebno je da sabiramo znači elemente po kolonama. Znači SS je jednako SS plus mat, ali sada ćemo zamijeniti indekse, ne J nego JI, da ide znači po, znači da nam se brže menja vrsta i da sabira po određenoj vrsti. I kada sve to znači sabere, potrebno je da ispisujemo rezultat, znači ovdje ćemo staviti. Pre nego što ovdje, ajde ispisat ćemo, promenit ćemo ovdje isto boju. Foreground color. Neka bude crvena i kada završi sumu za jednu kolonu ispisujemo, ali sa write, opet znači sa 4 polja maksimalno i ispisujemo SS. Sada ćemo ovo provjeriti, neka je 3 i 4, imamo grešku, samo da vidimo što smo pogrešili. Da, ovdje indeksi, znači ako nam ovo ide po vrstama, onda on ide do M, a ovaj ovdje ide do N. Znači, pošto ovaj, znači, J nam sada služi da ide po ovaj koloni. Sad ćemo probamo opet da vidimo. 3 i 4. Evo ga. 6 i 4, 10, 6 i 8. Samo ćemo staviti ovdje još jedan Console.Write da nam ne zalepio ovu poruku presenik key. I stavit ćemo ovdje 5, 3. Vidimo. Znači suma elemenata po vrstama i suma elemenata po kolonama. Iskomentarirat ćemo znači ovdje. Znači odavde krećemo. Suma elemenata po vrstama matrice. A ovdje kreće suma elemenata po kolonama matrice. I pokrenut ćemo sada još jednom. 3 i 6. možemo izmeniti ovdje, znači da generišemo matricu slučajnih brojeva, da mi unosimo elemente ili da već unaprijed popunimo matricu s elementima, pa onda da unosimo vrijednosti koje mi hoćemo.